Vijenci na mjestu pada predsjedničkog zrakoplova na letu iz Skoplja za Mostar. Tragični gubitak predsjednika Borisa Trajkovskog i 8 članova pratnje i posade nakon 15 godina još nije preboljen. Neki članovi izaslanstava poznavali su osobno sve žrtve, pa je time dolazak na mjesto nesreće teži. Prije svega tužen, pošto to sam shvatio kao ličan gubitak prije svega, a onda i službeni. Izgubila je i Makedonija i nadležne institucije. Ministar Suhail Fazli kaže da su ostala velika djela i uspomena, da danas Sjeverna Makedonija još baštini temelje koje je postavio Trajkovski, ali da zbog njegove veličine zemlja i sumnja u okolnosti stradanja. Znamo da nije rijetkost u ovoj regiji da političari spremni na hrabre odluke koji se pojave u određenom trenutku, to znaju platiti svojim životom. Zato postoji sumnja u narodu da je na Trajkovskog izvršen atentat, no bez dokaza to je teško utvrditi. Makedonci koji žive u BiH dijele te sumnje jer su, kažu, pomno pratili što se zbivalo. Bilo je da se traži avion, da 24 sata da se nije mogao naći, a u stvari bili su tu ljudi odmah i tako dalje. Znači, puno tih nerazjašnjenih stvari je oko pada aviona. Kontrolori leta u Mostarskoj zračnoj luci tada su bili pripadnici međunarodnih snaga. Međutim, istragu je provodila BiH i oba puta je ukazala na pilotske pogreške, no sumnje se nisu umanjile. 15 godina nakon tragedije ovdje na Matića brdu postoje još pitanja koja traže odgovore, a na njih ukazuju i pripadnici brojnih medija koji su tada također tragali za izgubljenim zrakoplovom. Snimatelj Haris Žugor prisjeća se magle i kiše prije 15 godina, ali kako su pola sata nakon nesreće među prvima on i ekipa pošli na ovu lokaciju, bili zaustavljeni i poslani na drugu stranu. Tu su nas zaustavili iz Esfora dva džipa sa rotacijama, bili su Španjolci i rekli su nam samo da se vratimo nazad, da avion nije tu, da idemo za stolac, da ga dole tražimo. Mi smo pitali zašto oni ovdje dežuraju, oni ništa nisu htjeli odgovoriti, samo su nam rekli da se odmahnemo odavde, što nam je dalo veliku sumnju. Tek 24 sata kasnije objavljeno je da je zrakoplov pronađen, tu kamo su bili krenuli. Ispitivani su svjedoci, mještani, rađene simulacije. Domaći istražitelji utvrdili su međutim pogreške pilota koji je inače u vrijeme Jugoslavije često letio s mostarske piste i dobro ju poznavao. Vlasti Sjeverne Makedonije kažu kako su zainteresirane za novu istragu, ali tek kako bi se ukazale neke nove činjenice kao razlog. Ivan Pavković, Al Jazeera, Mostar.